cijeli njegov mandat prolazi u tome da napada vladu, da glumi šefa oporbe, da stvara ozračje u Hrvatskoj u kojem bi se valjda što oko njega i njegovih kritika trebala okupiti oporba iz lijeva, iz krajnje lijeva i ova krajnje s desna, da bi napadala vladu. To je jedina politička poruka koja se može iščitati iz jučerašnjeg glesimetar poslanice u trenutku kad nije ni blagdan, niti je nekakva kriza. Da razmotri na najozbiljniji način prijedlog koji smo uputili, a uputio dopis gospodin ministar Banožić koji se bavi ministarstvom obrane, u čijem sastavu je ustrojstvena jedinica vojno-sigurnosno-obavještajne agencije. Da razmotri prijedlog. Ako ima on neki problem sa predloženim kandidatom, ja bih volio to čuti. Koji je problem sa predloženim kandidatom? Da li možda nije kompetentan? Da čujemo to. Da li ima nešto drugo što ono kandidatu zna, a mi ne znamo, pa ga spriječava da ga razmotri. Neka kaže. Mi smo čekali, 5 mjeseci čekamo da se očituje baš on o predloženom kandidatu. On se očitovao nije. Dobili smo lažnu tezu o kršenju Ustava, onog istog koji je kršio procedure prigodom predlaganja svoje prve kandidatkinje za predsjednicu Vrhovnog suda. Onog istog koji nas međunarodno reputacijski sramoti sa proruskim stavima godinu i po dana. Onog istog koji je nakon jednog nastupa ministra Grlića Radmana na televiziji prije 5 dana bio u stanju narediti valjda njegovim službenicima da pošalju dopis da bi se izbacio ministar vanjskih poslova iz delegacije za NATO summit u Rimu. Ovo što sam sad rekao su sve činjenice. Sve fakte. Provjerljive. Dokaze. I zato ga pozivam da umjesto ovih lažnih poslanica i uzbunjivanja javnosti bez ikakvog razloga uzme u razmatranje u predviđenom roku, ima još 3-4 dana, kvalitetnog kandidata kojeg smo predložili sa puno pažnje, sa puno promišljenja i sa ciljem da gospodin Kinder dobije kvalitetnove nastavnike. Dakle, dvije političke geste. Prijedlog za rješenje i usuglašavanje predloženog kandidata, ako to ne ide, prijedlog za tehničko rješenje kako da VSOA funkcionira u situaciji kada je predsjednik taj koji 5 mjeseci bojkotira očitovanje i razmatranje predloženog kandidata. Koji je predlog vlade, prijedlog mene kao predsjednika vlade, a njemu poslan putem ministra obrane. To je sve.